Stanja vode, priroda i društvo, 3. razred. Naš planet Zemlja naziva se još i plavim planetom. Zemlja gledana iz svemira izgleda plavo zbog velike količine vode. Oko 70% zemljine površine prekrivaju mora i oceani. Što sve čini vodu na zemlji? Vodu na zemlji čine mora i oceani, rijeke, jezera, potoci, ledenjaci, oblaci, podzemne vode, a također voda je i kiša, magla, snijeg, mraz, inje. Ljudsko se tijelo sastoji od vode. 2/3 tijela čovjeka se sastoji od vode. I sve biljke i životinje se sastoje od vode. Voda je tekućina bez boje, mirisa i okusa. Ona poprima oblik posude u kojoj se nalazi. Ako se nalazi u čaši, poprima njen oblik. Ako ju ulijemo u bocu, poprima oblik boce. Ako je ulijemo u zdjelu, poprimit će oblik zdjele u kojoj se nalazi. Rekli smo da je voda tekućina bez boje, prozirna je. No kad crtamo more ili govorimo o njemu, kažemo da je plave boje. Zašto je to tako? Tajna boje koju vidimo leži u sunčevoj svjetlosti koja se reflektira u moru. Što je dubina mora veća, to je nijansa plave boje tamnija. Ako držimo morsku vodu u čaši u rukama, jasno vidimo da je plava boja nestala jer je voda prozirna. Bez vode nema života. Svim živim bićima na zemlji voda je jako važna. Život bez vode se gasi. Voda može biti u 3 različita stanja. U tekućem stanju, u čvrstom stanju i u plinovitom stanju. Svakodnevno možemo vidjeti promjene kada voda prelazi iz jednog stanja u drugo. Zašto voda mijenja svoja stanja? Voda mijenja svoja stanja zbog promjene temperature vode. Ako ju hladimo, postaje led, ako ju zagrijavamo, postaje para. Uređaj kojim mjerimo temperaturu vode i zraka nazivamo termometrom. Mjerna jedinica temperature je Celzijev stupanj. Znak za Celzijev stupanj je maleni kružić i veliko slovo C. Termometar kojim mjerimo temperaturu tijela nazivamo toplomjer. Voda zagrijavanjem na 100 stupnjeva Celzijevih prelazi u vodenu paru. Prelazi iz tekućeg stanja u plinovito stanje na 100 stupnjeva Celzijevih. Voda hlađenjem na 0 Celzijevih stupnjeva prelazi u led. Od tekućine nastaje led, od tekućeg stanja u čvrsto stanje. Voda iz čvrstog stanja može prelaziti u tekuće stanje. Ako držimo led u rukama, toplina naših ruku će zagrijati led i on će se početi topiti. Prijeći će u tekuće stanje. Također, voda iz plinovitog stanja može prelaziti u tekuće stanje. Vodena para hlađenjem prelazi u tekućinu. Često to možemo vidjeti na ogledalu u kupaonicama ili na prozorima naših stanova i kuća. Možda su neki od vas i pokušali zabaviti se crtanjem ili pisanjem po ogledalu. Takav prijelaz plinovite tvari u tekuću nazivamo kondenzacija.
Vodu nalazimo u različitim stanjima u prirodi. Vodu u tekućem stanju pronalazimo u vodama stajačicama i tekućicama, u prirodnim pojavama, kao što je na primjer kiša. Čvrsto stanje vode u prirodi možemo vidjeti u obliku ledenjaka ili u obliku snijega. Plinovito stanje vode u prirodi nalazimo u oblacima, a kao jedan primjer plinovitog stanja vode je gejzir. Gejzir je termalni izvor na površini zemlje koji izbacuje kipuću vodu i paru kao fontanu u zrak. Sva vodena para se diže u zrak. Različita stanja vode u svakodnevnom životu. Tekuće stanje vode vidimo u različitim pićima, pri kuhanju, zaljevanju. Vodu u čvrstom stanju pronalazimo kad hladimo pića, ljeti kad ubacujemo kockice leda u piće, a led također koristimo za liječenje ozljeda, kad se udarimo pa stavimo led na oteklinu. Vodu u plinovitom stanju najčešće vidimo kada roditelji kuhaju, kad se tuširamo, kada izdišemo vani dok je velika hladnoća. Promjene stanja vode možemo istraživati pokusom. Pokus je namjerno izazivanje neke pojave radi njezina proučavanja. Prije izvođenja pokusa određujemo što želimo istražiti, pretpostavimo što će se dogoditi, pripremimo pribor, te tada izvodimo pokus. Ako u plastičnu čašu ulijemo vodu i čašu s vodom stavimo u zamrzivač, pretpostavimo što će se dogoditi. Voda će se zamrznuti. Nakon nekoliko sati voda se zamrznula. I naša pretpostavka je bila točna. Hlađenjem voda postaje led. Ponovimo. Voda je tekućina bez boje, mirisa i okusa. Poprima oblik posude u kojoj se nalazi. Razlikujemo 3 stanja vode: tekuće, čvrsto i plinovito. Čvrsto stanje vode nazivamo led. Plinovito stanje vode nazivamo vodena para. Promjene stanja vode možemo istraživati pokusom. Pokus je namjerno izazivanje neke pojave radi njezina proučavanja. Termometarni uređaj za mjerenje temperature.